Dobro jutro, balkonski dnevnici. Bio nam je veliki tjedan iza nas i kak je danas nedjelja, mjesec je ušao u Škorpiona. To je uvijek mjesto gdje se mi malo povučemo u sebe, malo reminisciramo, gledamo ok, šta je od ovog bitno, šta pustit, šta zadržat, šta transformirat kroz sebe. Kad je mjesec u Škorpionu, onda uvijek imamo nekakve duboke teme za razgovor, imamo duboke stvari za promišljati. Škorpion je takav znak. S druge strane, Merkur nam je ušao u znak vodenjaka. Nakon 2 mjeseca njegovog boravka u Jarcu, imamo sad jedan zračni, fiksni znak koji ga boji. I on boji zapravo naš um. Merkur voli biti u vodenjaku, to mu daje brzine razmišljanja i on je ispratio Plutona. Pluton je sjeo na 29. stupanj Jarca i ono, ok, dobro, ajde sad lijepo, završi, razmišljaj, sve što trebaš pustiti, pusti. I vrijeme je za nove stvari, jer ovo je prvi Plutonov dolazak na 29. stupanj Jarca. On će tu šetat neki godinu, godinu i pol dana, ali ovaj prvi kick in je sa Merkurom koji mu daje ozbiljnost kao ok, odradili smo ovog Jarca, ovo je sad na svjesnoj razini gotovo i sad Merkur odlazi u vodenjaka gdje priprema teren za nekakve nove stvari. To je ona situacija na koji način zapravo startamo nešto. Može se ponoviti tranzit, može se ponoviti aspekt, ali ona inicijalna energija je idemo u novo. Vodenjak je znak koji dijeli. To je znak kolektiva. Nije bitno ono kaj imamo, nego kakav nam je karakter. Nije bitno kaj imamo, dok god to možemo podijeliti sa drugim ljudima. Da li je to znanje, da li je to životni prostor, da li su to emocije ili bilo koje iskustvo zapravo koje može pomoći, koje je pomoglo nama, a može pomoći svima ostalima i kolektivu. Ajda. Relativno miran dan, ušuškajte se i idemo svi u neke novo. Vjerujem da ste svi osjetili da zapravo kreću nove stvari. Budite si dobri. Ćao!